Pozdravljamo vas poštovani slušatelji iz studija Radio Postaje Livno. Sljedeće minute našeg programa posvetit ćemo humanitarnoj akciji prikupljanja pomoći za obitelj Perić iz Livna. Poznato vam je, pratili ste i u našem programu, ali i na lokalnim i regionalnim portalima o onom slučaju požara u obitelji Perić. Dakle, izgorjela je kuća u kojoj je živio Mate Perić Ačo, njegova neuposlena supruga i sedmomjesečno dijete. Pokrenuta je, možemo tako slobodno reći, lavina dobrote, prikuplja se novčana pomoć, ali i pomoć u građevinskom materijalu, no više informacije o svemu tome daće nam gost u našem studiju, a to je Robert Čurčija, tajnik udruge specijalne policije Domovinskog rata Livno. Gospodine Čurčija, lijep vam pozdrav i dobro nam došli. Dobro jutro, srdačno vas pozdravljam u ime udruge specijalne policije, u ime koordinacije braniteljskih udruga, naravno i u ime obitelj Perić. Evo, kao što ste rekli, ovom prilikom se posebno zahvaljujem svim građanima dobroga srca u domovini i inozemstvu, kao i udrugama, zajednicama, gospodarstvenicima, institucijama koje su se odazvali na naš poziv za humanitarnu akciju obitelj Perić. Evo, malo ćemo onako kronološki se prisjetiti svih ovih događanja od same te noći kada se zbio taj požar, kako je, vama je trebalo malo vremena da se organizirate, to je ono, možemo reći, profesionalna deformacija i onim najtežim vremenima znali ste se brzo organizirati. Da čujemo kako je to sve teklo. Točno, evo, mi smo promptno djelovali, znači, kao specijalci, znači na prvu, 29. studenog je bio požar, 30. studenog smo imali jednu koordinaciju gdje sam dobio ovlaštenje od županijskih udruga, odnosno koordinaciju braniteljskih udruga, da pokrenem taj projekat. S obzirom da je Mate Perić pripadnik specijalne policije naše udruge, ja sam, znači, taj glavni koordinator i odmah sam napravio nekih, slagajući možda, preko 20 dopisa svim, znači, institucijama, svim gospodarstvenicima, svim radiopostajama na području naše županije i to je dalo stvarno odličan rezultat. Radi se, dakle, o obitelji vašeg člana, supruga neuposlena, mala beba. Oni su kupili tu kuću prije koliko, godinu, dvije? Tako nešto, nisam sad točno upućen, glavno uzeo si na kredit i koliko znam, rata mi je nešto oko 400 maraka mjesečno. I onda dođe ovaj nesretni slučaj i opet ostanu bez krova nad glavom. Naravno, potrebno je prikupiti velika novčana sredstva i materijal da bi se njima napravila nova kuća i odlučili ste upravo zbog lošeg stanja te kuće koju su oni uzeli i renovirali da se to poruši i da se napravi nova. Točno, mi smo obišli gradilište, znači ruševinu stvari, gdje smo zaključili sa ljudima koji su od struke, znači koji su nam sugerirali da se to sve mora porušiti. I pošto je to kuća možda stara preko 100 godina, to je kamena kuća koja nije, znači, bila i od svoje starosti jednostavno trebala se renovirati, a ne to li zbog požara. Kad je došao požar, znači gašenje je trajalo negdje od 1 sat na večer do ujutro do 5. Znači to je ogromna količina vode ulivena u kuću. Ta voda kada je ušla u zidove, ono se jednostavno rastvorili. To je muljika i šta ja znam, ne znam koliko poznajete. Znači, kad smo došli tamo i radili smo jedan prilog baš za televiziju Herceg Bosne, to je se točno vidjelo da tu nema, mislim, morali smo rušiti. Tu je izišao gospodin Semren, odnosno njegovo poduzeće, susjed, oni su, čini se, da, točno, i oni su to sve lijepo poravnali, očistili, to je stvarno velika hvala. To je projekat koji košta, ne znam, 5-6 tisuća maraka, ljudi nisu htjeli ništa uzeti. Bar smo ostali, smo iznenađeni i ono, svaka im čast. Da. Dakle, poduzeće GM Semren je raščistilo te ruševine, sve odveženo na otpad, sad je ostao ravan teren i ako Bog da, na proljeće će se početi sa građevinskim radovima. Da, evo, naprimjer, jedan gospodin koji želi ostati anonim, uradio projektnu dokumentaciju troškovnih radova, i to je već kod nas. Sad moramo samo otići do katastarskog ureda da se izda nova dozvola, da bi se to naravno legaliziralo kako sve treba.
i ako Bog da, na proljeće ćemo početi s radovima, s tim da ćemo prije toga pripremiti građevni materijal koji smo već, imamo nagovijest prilike koji bi nam trebao što dati. Oni koji su također, kako vi kažete, promptno reagirali, to su mještani Gubera i Velikog i Malog, koji su prikupili određena novčana sredstva odmah tih prvih dana. Točno, evo, prije mi smo baš bili prvi, specijalna policija je prva bila koja je platila, to smo mi baš napomenuli iz obitelji, da to odmah kaže, nemojte to kriti, nešto, mi smo to stvarno prvi krili, mi smo naleći bio taj jedan mali kotačić koji se zakotrljao i sad smo došli na neki 30.000 maraka. To je, mislim, za 3 tjedna vrijednost svih pohvala. Ono, stvarno smo uspjeli nešto što nije poznato da li je neko uspio tako nešto uraditi, a mi kao udruga stvarno imamo dosta iskustva s tim stvarima jer smo imali razno raznih slučajeva. Da. Rekli ste da ste uputili nekih 20 dopisa odmah tih prvih dana. Kakve su reakcije, kakve su te povratne informacije, odgovori na te vaše dopise? Gledajte, ovako, na primjer, Ministarstvo hrvatskih branitelja u Zagrebu je prvo reagiralo. Znači, pošto je Mate Peđa 90. godine otišao u Hrvatsku na ratište, bio je pripadnik MUP-a, i iako sam njima poslao informaciju o kome se radi, samo sam trebao ponovo poslati da se izradi potvrda o pripadnosti, znači da je bio hrvatski vojnik. Ta potvrda je bila gotova sutradan, znači već preko sutradan su oni meni platili 15.000 kuna. Evo sad mislim da kad država stoji iza svojih branitelja, to je nešto što mi ovdje nažalost nemamo, ali eto, igrom slučaja Mate je bio hrvatski vojnik i to smo stvarno maltene za 3 dana dobili taj novac. Odlično. Bilo je još uplata, evo rekli ste oko 30.000 maraka, reagirali su i pojedinci, oni točno, obični mali ljudi kako mi volimo reći. Da, da, pa gledajte, ima uplata od 5 KM-ova do par tisuća, mislim to je stvarno, ali ja masa mi ljudi govori da ne spominje imena. U principu nije jedan ovlaštenje da spominje imena. Naravno. Ali ovako načinno ću reći da su svi ljudi reagirali na ovaj događaj i stvarno se solidarizirali, znači, sa obitelj Perić, jer to je nešto što se svakom od nas mora desiti. Naravno. Mislim, to je nešto što mi nikad ne znamo što se događa, što nas mora zadesiti. Tako da smo, ljudi su prepoznali to i ozbiljnost akcije. Znači, mi imamo neki kredibilitet kod ljudi, koliko sam mogu primijeti, naša udruga, mi smo mala udruga, mi imamo nešto oko 20 članova, to je, mislim, ali stvarno imamo puno projekata koje smo napravili, da je za pohvale i stvarno naši članovi su uredni i to je nešto što krasi ovu županiju. Da. Naravno, ima i onih koji su se javili sa željom da doniraju građevinski materijal. Tako je, tu imamo potporu iz Tomislavgrada, iz Grahova, iz Zrami, znači, s obzirom da se ne bi došlo da mi nagomilavamo materijal, mi smo to odlučili točno reći ono što treba. Nakon što imamo projektnu dokumentaciju, točno znamo koliko nam treba crijepa, koliko cigle, koliko građe, koliko željeza, koliko betona i tako ćemo djelovati. Znači, neće biti dupliranja. Aha. I to su ljudi prihvatili i tako ćemo raditi. Da, i sav ostali materijal, točno, građevinski otvori, sanitarije i ostalo. Tako. Oni koji se još uvijek žele uključiti u ovu akciju mogu to učiniti uplatom na brojeve računa. Tako je, koji su već objavljeni naši. I naravno ima i račun obitelj Perić koji je otvoren posebno za ove svrhe, tako može i na taj račun, međutim uopće nije bitno je znači da sudjeluju sad. Da, dakle ima račun kod Unicredit banke, je li tako? Da. Račun udruge, i tekući račun i devizni račun. Da. Mogu se, dakle, oni koji žele to obratiti vama, ali isto tako mogu pronaći, evo, rekli smo na svim i livenjskim i regionalnim portalima, postoji informacija, dovoljno ukucati dvije riječi, pomoć za obitelj Perić. Točno. Odmah se sve vidi. Je. Reste, gospodine Čučija, što još trebamo podijeliti s našim slušateljima? Pa trebam prije svega im put jednu zahvalu, to je stvarno ljudi su prepoznali tu potrebu za našega člana i svaka im čast i stvarno im želim čestitati svima blagdane i novu godinu, da sljedeća godina bude još bolja, još ljepša, ova godina takva kakva je, nas je ljudi ostala bez posla, da je bila to neka normalna situacija, mi mislimo da je već bio završen ciklus prikupljanja novaca, ali sad je kako je,
mislim da ćemo uspjeti. Taj projekat negdje oko 80.000 maraka dođe gradnja te kuće, imamo i to, mi imamo sad kompletno troškovnik, znači mislimo da ćemo uspjeti to završiti do kraja. Pa evo, marka po marka, točno, rekli ste, da. Nije bitno kolika je donacija, bitno je da je od srca. Tako je, ja nisam vjerovao, na primjer, da se iz drugih županija ljudi zovu, uplaćuju, na primjer, Ljubuški, Široki, Rama, tako sve ove općine koje nas okružuju. Mi smo ovu ratu puno hodali po terenima i vjerojatno i to razlog zašto su ljudi prepoznali našeg branitelja i našu potrebu, i od srca im hvala. Evo, poštovani slušatelji, vi se možete uključiti ako niste ili ako želite ponovo u prikupljanje pomoći za izgradnju kuće za obitelj Perić. Rekli smo, ima poseban račun upravo obitelji Perić, a i ovaj račun udruge specijalne policije Domovinskog rata Livno, tekući račun za uplate u konvertibilnim markama i devizni račun kod Unicredit banke. Sve informacije možete pronaći na lokalnim i regionalnim portalima, ali i samim odlaskom u banku. Gospodine Čučija, hvala vam lijepa na gostovanju u našem programu, hvala vam lijepa na svem ovome što ste poduzeli i poduzimate za obitelj Perić. Vama, vašim kolegama, članovima udruge, vašim obiteljima, evo, koristim priliku da zaželim sretne blagdane. Hvala i vama isto mi želimo, i još jednom da kažem da ste vi kao mediji mnogo nam napravili usluge, stvarno to je nešto što bez vas ne bi mogli ništa napraviti. To je naša misija. E, hvala vam, živjeli. Poštovani slušatelji, gost u našem programu bio je Robert Čučija, tajnik udruge specijalne policije Domovinskog rata Livno. Ova udruga aktivno se od prvog dana uključila u prikupljanje pomoći za izgradnju kuće obitelji Perić. Realizacijska ekipa Gradimir Mihaljević i Bosiljka Stipić. Poštovani slušatelji i gledatelji, hvala vam lijepa na pozornosti.